Mi smo uglavnom svi bili hrvatski vojnici 90. godina, tako da smo Antu znali, on je, zna da mi volimo pivati, vojnik se postane ono što si, ne što ideš u školu za vojnika, nego jednostavno tako, tako je bilo vrijeme da smo svi obukli uniformu, Zdenko je naš bio čak i čin, i tako da smo mi i zamoljeni, pa smo pivali na puno tih događaja koji su okupljali tada i Hrvatsku vojsku i upoznali smo se bliže.